Netko postavi ono jedno pitanje koje zvuči kao zamka. Pa što radiš za svoj rođendan? A ti kažeš ono što sve zbunjuje. Ništa. To je samo još jedan dan. Zapravo postoje 3 potpuno različita psihološka razloga zašto ljudi prestaju slaviti svoje rođendane, a većina nikada ne shvati kojem od njih pripada. Odjednom si ti onaj čudan. Društvo se ponaša kao da, ako ne pušeš svječice, nešto mora biti slomljeno u tebi. Ali što ako nisi slomljen, već zapravo psihološki razvijeniji od onih koji te osuđuju? Psiholozi su otkrili da preskakanje ovih rituala više govori o učinkovitosti tvog mozga nego o nedostatku radosti. Nije stvar u datumu. Radi se o tome kako obrađuješ nadu i potvrdu. Ovo nije samo neka osobina. To je znak kako se tvoj mozak prilagodio stvarnosti vremena i očekivanja. Da bismo to razumjeli, moramo pogledati skupinu o kojoj društvo rijetko govori. To su ljudi koji su prestali slaviti ne zato što su to htjeli, već zato što ih je život naučio da je nada opasna igra. Još davne 1967. psiholog Martin Seligman otkrio je fenomen koji se zove naučena bespomoćnost. Otkrio je da, kada netko doživi ponovljena razočaranja u situacijama koje ne može kontrolirati, mozak na kraju prestane pokušavati pronaći pozitivan ishod. Za neke od vas, rođendani su postali stroj za pogreške u predviđanju. Vidite, vaš mozak funkcionira na temelju predviđanja. Neuroznanstvenici su pokazali da vaš dopaminski sustav ne reagira samo na nagrade. On reagira na razliku između onoga što ste očekivali i onoga što ste zapravo dobili. Zamislite da ste mladi i da očekujete zabavu. Očekujete da će se ljudi koje volite sjetiti doći i učiniti da se osjećate važnima. Ali kada se to ne dogodi, ne samo jednom, već iz godine u godinu, vaš mozak napravi računicu. Prestaje predviđati nagradu kako bi vas zaštitio od emocionalnog sloma. Prestaje otpuštati dopamin. Na kraju prestanete mariti, ne zato što ste hladni, već zato što je vaš mozak odlučio da je zaborav puno učinkovitija strategija preživljavanja od nade. Kada kažete, to je samo još jedan dan, to nije apatija. To je oklop izgrađen od ožiljnog tkiva. To je vaš živčani sustav koji vas štiti od pogreške u predviđanju koja je nekada previše boljela da biste je mogli podnijeti. Ali ono što većina ljudi ne shvaća jest da je ovaj zaštitni mehanizam zapravo nevjerojatno čest, čak i među ljudima koji na površini izgledaju potpuno u redu. I za trenutak ću vam pokazati kako se taj oklop zapravo može pretvoriti u vrstu psihološke slobode koju većina ljudi pokušava postići cijeli svoj život. Sada, druga skupina izgleda potpuno drugačije. To su ljudi koji iskreno zaborave vlastiti rođendan, ne zbog prošle traume, već zato što njihov mozak stalno radi na 17 kartica odjednom. Psiholozi to nazivaju vremenskom sljepoćom i to je često pokazatelj visoko fokusiranog analitičkog uma. Kada ste duboko u nekom projektu, roku ili životu koji zahtijeva svu vašu kognitivnu energiju, datumi počinju gubiti jasnoću. Vaš kalendar izgleda manje kao raspored, a više kao apstraktna umjetnost. Za te pojedince rođendan se ne izbjegava. On je jednostavno svrstan pod nije hitno, odmah do onog termina kod zubara koji su već 4 puta odgodili. Nije da ne cijene sami sebe. Radi se o tome da toliko cijene svoju trenutnu svrhu da im jedan dan u kalendaru djeluje nevažno u usporedbi s poslom koji rade. To nas dovodi do ključnog aha trenutka. Najpsihološki zdraviji ljudi često su oni čija sreća dolazi iznutra, a ne iz društvenih rituala. To se temelji na teoriji samoodređenja koju su razvili psiholozi Ryan i Deci. Oni su otkrili da je istinska dobrobit povezana s autonomijom i kompetencijom, a ne s vanjskim odobravanjem. Kada ti ne treba rođendan da bi se osjećao vrijednim, zapravo si sišao s onoga što istraživači nazivaju hedonističkom trakom za trčanje. To je beskonačni ciklus u kojem ljudi jure za sljedećom velikom proslavom ili prekretnicom samo da bi otkrili da sreća nestaje već sljedećeg jutra. Ako se možeš osjećati ispunjeno na običan utorak, postigao si razinu emocionalne neovisnosti koja druge čini nelagodnima. Tvoje neodržavanje zabave izaziva njihovu pretpostavku da svima treba vanjsko dopuštenje da bi se osjećali posebnima. Ali evo u čemu je stvar. Čak i ako si uvjerio svoj um da datum nije važan, tvoje tijelo možda i dalje vodi tajni zapis.
Postoji skriveni biološki razlog zašto možeš osjetiti iznenadni val težine ili tuge točno tjedan dana prije tog dana, čak i ako si svima rekao da ti nije stalo. Istraživači na Johns Hopkinsu to nazivaju efektom godišnjice. Tvoj svjesni možda je krenuo dalje, ali tvoj živčani sustav svake godine ponovno proživljava emocije prošlih rođendana. Zamisli da si opet 8 godina star. Odbrojavao si tjedne, zamišljao balone i trenutak kada se svi okupe samo zbog tebe. Ali došao je taj dan i bilo je tiho. Možda je netko zaboravio, ili je možda stvarnost bila jednostavno manja od verzije u tvojoj glavi. Nisi plakao pred drugima, ali si tiho prilagodio svoja očekivanja. Naučio si svake godine očekivati malo manje, dok na kraju nisi očekivao ništa. To dijete od 8 godina još uvijek je u tebi, a razlog zašto svoj rođendan doživljavaš kao bilo koji drugi dan, često je da to dijete ne bi još jednom bilo razočarano. Nisi ti taj koji pravi probleme. Ti si čuvar svog mlađeg ja. Međutim, postoji preokret u ovoj psihologiji. Nisu svi koji preskaču svoj rođendan to učinili iz snage ili čak zbog prošle boli. Psihologinja Jennifer Crocker proučavala je nešto što se zove uvjetovanost vlastite vrijednosti i otkrila je da se neki ljudi udaljavaju od proslava zbog duboko ukorijenjenog straha. Oni se boje da će, ako si dopuste željeti proslavu, a ona ne ispadne savršeno, to potvrditi njihove najgore strahove o sebi da nisu vrijedni tolikog truda. Zato se unaprijed povlače iz svega. Oni odbacuju taj dan prije nego što taj dan može odbaciti njih. To vodi do ključnog pitanja koje si moraš postaviti. Je li tvoj nedostatak proslave rezultat slobode ili straha? Sloboda znači da ti to zaista ne treba jer si ispunjen. Strah znači da to očajnički želiš, ali to nećeš priznati jer štitiš svoj ego. Samo ti znaš istinu, ali činjenica da uopće obraćaš pažnju na ovu razliku sada znači da se već krećeš prema autentičnijoj verziji sebe. Krećeš se iz života kojim upravljaju društveni obrasci prema životu kojim upravlja tvoja unutarnja istina. Svijet će te uvijek pokušavati uvjeriti da slavlje znači brigu. Reći će ti da, ako ne napraviš veliku stvar od svog rođendana, nešto nije u redu s tvojim mentalnim zdravljem. Ali što ako smo cijelo vrijeme mjerili pogrešnu stvar? Što ako najistinitiji oblik ljubavi prema sebi nije organizirati zabavu na koju će drugi doći, već doći do točke u kojoj ti ona nije potrebna da bi se osjećao vrijednim? Možda osoba koja provodi rođendan sama u tišini nije usamljena. Možda su napokon dovoljni sami sebi. Ako si svoj prošli rođendan proveo ne radeći apsolutno ništa i osjećao se sasvim dobro zbog toga, pripadaš tihoj skupini kojoj ne treba dopuštenje da bi se osjećala cjelovitom. Shvatio si da tvoja vrijednost nije vezana uz određenu rotaciju zemlje oko sunca. Važan si zato što postojiš, a ne zato što ti je 30 ljudi pjevalo fals u restoranu. Prestao si prepuštati svoju radost kalendaru. Prisvojio si svoje pravo da budeš običan i time si postao nešto izvanredno, osoba koja je u miru s prolaskom vremena. Zato, sljedeći put kad te netko pita što radiš za rođendan i odgovoriš ništa, nemoj se ispričavati. Ne moraš objašnjavati zašto nemaš planove. Tvoj plan je biti prisutan. Tvoj plan je biti ti i to je više nego dovoljno. Dozvoljeno ti je da to bude samo još jedan dan, jer si naučio kako svaki drugi dan učiniti važnim. Ako te ovaj video pronašao u pravom trenutku, možda čak i neposredno prije tvog rođendana, ostavi komentar ispod. Reci nam jesi li ikada osjetio to olakšanje kad si napokon pustio pritisak da moraš slaviti. Ako želiš nastaviti istraživati skrivene mehanizme zbog kojih razmišljaš kako razmišljaš, pritisni gumb za pretplatu. Nikad ti ništa nije bilo u redu. Samo si čekao pravo objašnjenje. Duboko udahnite. Dobro ti ide? Vidimo se u sljedećem.